Ako se nađemo u nekakvom škripcu, kako i šta, u toj pustoj nejasnoći, u velikoj šumi različitih pitanja, onda mi pokušavamo kupiti ljubav svoje djece ili privrženost svoje djece. Pa ćemo reći da je najbrži put da se uništi svoje dijete jest upravo taj da se udovolji svakoj njegovoj želji. Reći će Jean-Jacques Rousseau, kad tad će te tvoja nemoć prisiliti da mu nešto uskratiš. I sama spoznaja da je njegov otac ili majka nemoćni, a nisu sposobni, nisu u tome stanju da ispune njegovu želju, kaže, to će ga više pogoditi nego nedostatak onoga što želi. I zato će Albert Schweitzer napisati, kaže, postoje tri metode odgoja djece. Prva glasi primjerom, druga je primjerom, treća je primjerom. E sad, kako ćemo se mi kao ljudi postaviti? Djeca gledaju, vide. Na temelju onoga kako vide, tako i djeluju. I to jest tako se ponašaju. Ako se vratimo prema djeci, djeci kaže, dobro, evo sasvim na početku, sveta priča dolazi i tako dalje, bilo bi potrebno i bilo bi najljepše da svake nedjelje ideš u crkvu. A otac ode na drugim putem, svoji majka ode drugim putem, dijete šalje, od toga nema apsolutno. Nema apsolutno ništa, nego čovjek treba odgajati svoje dijete prije svega primjerom. A je li ga lako odgajati? Pa nije ga lako odgajati. Nije ga lako odgajati u vjeri. Često puta mi odlazimo u knjigu Estere, tamo piše, stoji zapisano, kaže, još kao dijete, kaže, slušala sam u svome očinskom domu da si ti, Jahve, odabrao Izraela kao svoju baštinu ili kao svojinu ili kao svoj izabrani narod. Time se želi reći da jednostavno od malih nogu dijete o Bogu mora slušati ili mora naučiti u svojoj obitelji. A mi htjeli priznati ili ne, sve manje i manje govorimo o Bogu ili ne govorimo nikako. Sve manje ga i manje spominjemo osim u psovkama, a to s druge strane izaziva averziju kod mnogih. I zato danas kad mi govorimo o stanju u kojemu se nalazi današnje društvo, onda prvenstveno kažemo da je na djelu velika takozvana areligioznost, da je to život bez misterija, da je to nekršćansko kršćanstvo. Neki će pape današnjega vremena i teolozi reći da je prije bio prijelaz iz poganstva u kršćanstvo, imali smo problema s poganstvom. Danas imamo sa kršćanskim poganstvom velikih problema, zato što smo svoju vjeru iskrivili do te mjere. Prilagodili je sebi da više ni sami mi ne razumijemo ni šta je to Bog, ni šta je to sama vjera. A zašto? Zato što se na sve moguće načine pokušavamo prilagoditi logici ovoga svijeta. A logika ovoga svijeta, mi kažemo, ona je pobjedonosna, ona se prividno čini da na svakome koraku pobjeđuje, a oni koji se opredjeljuju da ovaj put, koji je put poniznosti ili strpljivosti ili savršenosti ili put kojim ćemo slijediti Boga, njegova načela i njegove zapovjedi, da je oduvijek bio i da taj put ostaje uvijek gubitnički. Kažemo, lako je bilo prije vjerovati. Teško je danas vjerovati. Zašto? Zato što je vjera bila jedino zajedničko ognjište smisla, a crkva je bila jedina organizacija, bilo da je bila u društvu, bilo da u obitelji, koja je kotirala, imala je posebno mjesto. E, danas mi kažemo, niti crkva, niti vjera imaju puno sa ljudskim životom. Zašto? Zovemo je samo kada se rađa, zovemo je kada se umire, ali crkva nema ulogu svoju apsolutno dok se živi. A naše vjerovanje, itekako da je vjerovanje po izboru. I zato će mnogi reći da je na dijelu danas disolucija vjerovanja. Uzmimo lijepo vjerovanje koje molimo svake nedjelje, kaže, ova vjerska istina mi smeta. Ova me ovdje nekako koči u kome životu. Ova druga mi predstavlja probleme, ona mi je posve nerazumljiva. I onda ja stvorim lijepo svoj simbol vjere, stvorim svoje vjerovanje i ja to lijepo vjerovanje i živim. I kaže, ja sam vjerni, a zapravo smo privatnici postali ili privatni vjernici. A puno puta u životu onda se krijemo iza kolektivne sjedbe, a kolektivne sjedbe nema. Jer obično se kaže,
Nije dovoljno živjeti osjećanja i nostalgije. Nije dovoljno primiti sve svete sakramente, a onda odnos s Bogom svesti samo na sporadiče, nekada jednogodišnje susrete s Bogom i to proglašavati našim osobnim susretom ili našom intimom s Bogom. Ali isto tako, nije niti dovoljno cijeli svoj život pretvoriti u nekakav neobuzdani aktivizam. Samo da se ne misli, samo da se ne razmišlja. A sveti će jako reći, ako nekome od vas nedostaje mudrosti, neka ište od Boga, koji svima rado daje i to bez negodovanja. Eto, to je znak. Nemojmo se stiditi, nemojmo Bogu staviti granice u svome životu, jer vrhunac i mjerilo naše vjere jest upravo u tome da mi Bogu ne stavljamo granice u svome životu. A glavna oznaka današnjeg vremena jest izgubljenost i osamljenost čovjeka. Toliko se osamljenima osjećamo, toliko se izgubljenima osjećamo. Imamo viziju sebe i cijeli život mi potrošimo u svome životu da dostignemo nedostižnoga sebe, zato što sanjamo, fantaziramo, maštamo, nikako ne živimo u stvarnosti. I zato će Papa Benedikt XVI reći da čovjek mora premisliti današnji koncept stvarnosti. Realno smo pretvorili u neku sladunjavu, s druge strane, mi ćemo reći, nepodnošljivu svakodnevnicu. I onda se osjećamo izgubljeni, napuštena bića, sve ih svakoga napuštamo, jer u svojoj biti nikada se kao osobe ili kao pojedinci nismo realizirali. A sve tražimo od svoje djece. A kakav smo mi to njima svijet ostavili? Nikakav. Stvarali smo ili napravili smo projekt života koji se prvenstveno bazira na interesu. Nikada se ne bazira na ljubavi. A mi znamo šta je ljubav, da je to aktivna briga za čovjeka i razvitak osobe koju volimo. A mi smo sve to stavili i sveli na interesnu sferu. Samo nas zanima ono što nama kao ljudima doprinosi. I onda nas iznenadi i kada djeca odrastu i sasvim drugačije razmišljaju, sasvim drugačije misle, kaže, postala su djeca društva ili postala su djeca ovoga vremena, postala su djeca ovoga svijeta. A šta to znači? To znači biti predoziran različitim informacijama, lutati tuđim emocijama, tuđim kulturama, nikako sabrat se, nikako se snaći, nikako jednostavno naći čvrsto uporište, gdje kod krene uvijek 101 pravac. A znamo da je izbor uvijek kao takav jedan veliki rizik. A uklopenost čovjeka u društvo postaje osnovni kriterij njegove normalnosti. Mi kažemo ludost naličene društvenosti. Ako se nismo uklopili, poistovjetili sa svijetom, automatski ludi smo. Ako neko ide u crkvu, ma ništa zaostao, konzervativan, čovjek koji se nije razvio, čovjek koji ne zna šta je moderno, a onda sa svih strana nas zapljuskuju mas mediji koji jednostavno žele uhvatiti čovjeka i manipuliraju čovjekom, da mi kao ljudi jednostavno naslučujemo i stvaramo potrebe koje nam nisu potrebe i tako se u mnoštu tih želja i potreba ludosti koje nam se nameće sa svake strane i svakoga dana jednostavno čovjek oduzima samome sebi. Kad bi neko ispitivao koliko mi znamo o svojoj vjeri, koliko mi znamo o Bogu, šta je to? Taj Bog, ja ne znam bi li izišao iz staroga zavjeta još. Naš je Bog duboko, duboko u starome zavjetu, u tabore. A zašto je ostao u taboru, u starome zavjetu? Zato što mi nismo izašli. Mi smo ga stavili u okvir svoga vlastoga razmišljanja. Kad ga stavimo u okvir svoga vlastoga razmišljanja, tu nema ni ljubavi, nema ni susretljivosti, nema ni milosrđa. Nema one nadahnuća, nema one inspiracije koju čovjek očekuje i tako dalje. A zašto nema? Zato što mi u svakoj svojoj riječi, svakim svojim ponašanjem, zapravo svakom svojom gestom, želimo opravdati svoje ponašanje koje često puta nije u skladu i ne prati onu ljestvicu vrednota koje ne mi nazivamo da bi to trebao živjeti ili da je to djelo jednoga kršćanina, jednoga vjernika. I onda mi moramo u svojoj vjeri rasti. Sveti će Pavao napisati u poslanici Efežanima, kaže, živite dostojno poziva kojim ste pozvani.
Kakav je to poziv? Na što smo mi to pozvani? Kažu stari Židovi, njihova stara mudrost ili mistika kaže da je svaki čovjek poslan na ovaj svijet, da je svaki čovjek jedinstven i poseban, da u svakome čovjeku postoji biser kojega nema u nijednome drugome, po kojemu Bog želi zasjati ovdje na ome svijetu. A onda se kao ljudi pitamo, ma šta je to meni Bog dao da drugima nije dao? Koji je to biser u meni zakopan? Zašto sam ja tako jedinstvena i posebna osoba? Jesam li ja to otkrio u svome životu? Je li to moguće otkriti? I onda sam sebe varam, možda je to, možda je to ono, a zapravo moramo priznati da je evanđelje za mnoge ljude još blago zakopano u zemlji, da još nisu otkrili njegovu snagu. A Bog uvijek inzistira, uvijek traži, želi zablistati, želi zasjati ovdje, na ovoj zemlji, i to preko mene, preko tebe i tako dalje. Svi mi imamo dara, svi smo mi dobili dar i svi mi moramo biti dar jedni drugima. Eto, to je ta vjera, to je ta prijelaz, to je taj most koji nas vodi iz onoga staroga, koji nas vodi u ono novo. I sad dalje pao napad, kaže, opečađeni ste Duhom Svetim. Šta znači žig, šta znači pečat, tamo se vrate stare kaubojske filmove, kad su stavljali žigove na stada svoja, kaže, to je znak pripadnosti. Možemo mi staviti tetovaže, možemo mi biti sve, možemo mi proklamirati bilo koga što je staviti, ali po krštenju, kasnije po krizmi, mi imamo taj žig koji stoji, on je puno puta nevidljiv, ne vidi se, zato što ne želimo da se vidi, zato što se možda neki srame, neki možda stide, ali to znači da smo mi pripadamo, obilježeni pripadamo Bogu. Njemu mi pripadamo. I to je jednostavno potvrda da od tog trenutka pa nadalje ti si sposoban svjedočiti svoju vjeru. Biti svjedok vjere. I čime ću ja to svjedočiti? Ma koje to mi sve darove primamo kad čovjek njih ovako pobroji? Pa svi bi trebali biti genijalci, svi bi trebali biti lumeni. Pa onda se opet pitamo kao normalni ljudi, pa zašto to nismo? Od mudrosti, od znanja, od savjeta, jakosti, hrabrosti, druge strane, pobožnosti, straha Božjega. Toliko toga nam Bog daje. Pa gdje je to? Gdje se to ostvaruje? Gdje se to vidi? A da se sam pitamo, pa valjda onda nismo mi to dozreli. A kako ćemo mi sebe ispitati? Jesmo li mi zreli u svojoj vjeri? Pa jesmo li uopće zreli kao ljudi? Kaže, prvi kriterij zrelosti jest, kaže, gospodariti svojim osjećajima, svojim raspoloženjima. Koliko mi gospodarimo? Malo ili ništa. Nemoj nekome stati na žulj. Hajde samo reci nešto protiv nekoga. Ili reci istinu čovjeku u lice, pa ćemo vidjeti koliko je to. Kaže drugo, širiti svoje horizonte. Htjeli mi priznati ili ne, mi živimo u jednoj svijetu i tako dalje, u kojemu je neznanje postalo blagoslov. Što manje znaš, to si pod navodnike bolji. Jer kao šta će čovjek sebe opterećivati? Što će teretiti svoju pamet? Što će teretiti svoj razum? Pa šta te brige? Kad ti nešto treba, ideš tamo u Google, odmah znaš sve. Nema. A da ne kažem dalje, o savjetu, razboritost, ostalih kreposti koje se nude. I onda se uhvatimo ono zadnje, kao da je zadnja najvažnija. Kaže, strah Božji. A kad taj strah Božji dolazi i kad nas on toliko očituje? Pa očituje nam se u trenucima. Mi mislimo da je to presmrć, to je strahopoštovanje prema Bogu. Da u svakome trenutku svoga života ja kao pojedinac, kao osoba, budem svjestan razlike između mene i Boga, između onoga drugoga s velikim slovom, da u svakome trenutku znam kad pristupim ovdje da je to Bog prisutni, Bog stvoritelj, da znam iskazati poštovanje prema Bogu. Zašto? Pa zato što zahvaljujem svoj život, zato što prvo što mi je Bog darovao, darovao mi je taj život. Život mi je darovao. Eto, ja sam, s druge strane, obvezan Bogu vratiti taj život
ali taj život u svakome trenutku mora biti oplemenjen. Vraćam se dalje u onoj zrelosti. Što to još postoji? Kaže, preuzeti odgovornosti za svoje čine, za svoje djelovanje. A mi uvijek bježimo od toga, uvijek neko drugi kriv. Slobodu sasvim drugačije shvaćamo. Sloboda je samovolja čovjekova. Ako netko djeluje i vrši volju kako ja hoću, ako postupa po mojoj volji, ono što ja diktiram, a to treba čovjek jednom razlučiti, da volja nije samilosni čin nekoga drugoga, nego da je to dar Božji, da ti je Bog darovao tu slobodu, da kao slobodno biće živiš i biraš i odabireš u svome životu.